Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Magija, umijeće ovladavanja životom. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Magija je sposobnost upravljanja materijalnim i nematerijalnim svjetovima i energijama, ne bi li se postigao cilj i preuzela kontrola nad vlastitim životom. To se čini pomoću misli, emocija, raznih pokreta, gesta, rituala i pribora. Stoljećima demonizirana, ljudi su počeli zazirati od ove riječi, smatrajući je nečim zlim i nepoželjnim, a upravo nas ona uči kako da uzmemo život u svoje ruke i dobijemo što želimo. Naravno da takva znanja nisu odgovarala svjetovnim i religijskim centrima moći, jer kad čovjek ne vlada prirodnim silama, onda je podložan uticajima kolektivnog nesvjesnog koje kreiraju upravo oni koji ljudski rod žele zadržati u neznanju. Koji prate moje astrološke tekstove znaju da uvijek napišem poneki jednostavan magijski postupak ne bi li ljudi ostvarili svoje želje, da im u svijest uđe da su oni kreatori, a ne puke marionete u rukama nesvjesnog. Magija je najučinkovitija ako se radi unutar magijskog kruga. U njemu su sadržane energije boga i boginje, muška i ženska energija, kao i dvije osnovne kreativne sile, kao i energija četiri elementa. Također je važno imati svijest o takozvanoj vještičjoj piramidi, koja se naziva ovisno iz koje tradicije potiče, i četiri vrline sfinge, četiri stupa magije, četiri riječi maga. Pogledajmo tarot kartu maga i uočit ćemo da vlada sa četiri stupa magije. Element zraka, mač, predstavlja vrlinu znanja. On nam je potreban da znamo na koji način napraviti magijski postupak, da znamo metode i tehnike kako nešto napraviti. Element vatre, štap, predstavlja vrlinu volje. To je naša snaga i svijest da smo dovoljno moćni i da zavrijeđujemo ono što želimo. To je sposobnost da usmjerimo energiju prema cilju. Svako propitkivanje, jesam li dobro postupio, jesam pravilno izveo postupak, je li to za mene, je li ja to mogu, gazi magijski postupak. Element vode, kalež, predstavlja vrlinu hrabrosti, a to je izlazak iz zone komfora u materijalnom svijetu i postupanje u skladu s magijskom namjerom. U konkretnom primjeru to bi značilo da smo magijskim postupkom začarali da dobijemo novi kvalitetan posao ili pokrenemo svoj, a onda nemamo hrabrosti poslati CV ili otići na razgovor, ili otvoriti vlastitu firmu, jer počinju ona pitanja u glavi, šta ako će biti gore nego stari posao, na starom mi je sve poznato, makar je loš, barem znam na čemu sam, imam redovna primanja, šta će okolina reći, ovakvo razmišljanje kukavičko. Element zemlje, pentakl, predstavlja vrlinu šutnje. Dok se magijski cilj ne ostvari, nikome ne pričamo o tome, jer tako se rasipa magijska energija. Također, ne razmišljamo i ne preispitujemo na koji način će se nešto ostvariti. To prepuštamo nizu sinhroniciteta koji će uslijediti i dovesti nas do cilja. Te kada se magija ostvari, možemo podijeliti svoje iskustvo, ne bi li potakli druge na djelovanje. Astrolog
astrološki gledano, sama magija vezana je najviše uz znak Škorpije i njegovog vladara Plutona, te osmu astrološku kuću. To je zato što ovaj znak krije u sebi najveću moć, a upravo su snaga i moć ključni da bi magija uspjela. Također, znakovima koji su vezani uz magiju smatraju se vodeni znakovi i kuće, rak i četvrta kuća, ribe i 12. kuća, znak jarca i 10. kuća, te planete Mjesec, Merkur, Saturn, Neptun i Pluton. Mjesec predstavlja našu perceptivnost i podsvijest, a magija prvo djeluje na podsvjesno, da bi se potom tek nešto materializovalo, Saturn. Merkur, Trismegistus je antički naziv za egipatskog boga Tota, boga okultnog tajnog znanja i alhemičara. Saturn je vezan uz našu sudbinu, ali i materializaciju magije. Neptun je vezan za izmjenjivanje i povišena stanja svijesti, prelazak među dimenzije te u snove. Osobe s jakim Neptunom lako će dostići lucidno sanjanje i astralnu projekciju. Neko ko u svojoj natalnoj karti ima jake ove planete, znakove i kuće, pokazivat će interese za magijske djelatnosti, te će pritom biti vješt mag. Konjunkcija Mjeseca, Sunca ili ascendenta s Plutonom daće najjačeg maga, pogotovo ako je takva konjunkcija u nekoj od magijskih kuća. Ali i bez ovakve postavke planeta svako na svoj način može raditi neki magijski ritual, ne bi li kreirao svoj život. Nemojmo biti sluge nesvjesnih programa, kako vlastitih, tako i kolektivnih, već uzmimo život u vlastite ruke. On je jedini kojeg u ovom trenutku imamo. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.